Žonglerska predstava za djecu i odrasle Bilo jednom jedno sunce teatra Puna kuća iz Zagreba održana je danas u Dvorani Park. U sklopu nje organizovana je dvodnevna žonglerska radionica za djecu koja su mogla naučiti osnovna pravila žongliranja sa tri loptice. Osim upoznavanja nove vještine, cilj radionice bio je i podsticanje psihofizičkog razvoja djece. Žongliranje je jedna prekrasna vještina kojom djeca razvijaju svoje motoričke sposobnosti i usput se vrlo lijepo zabavljaju. Sad u ovih dva dana je na radionicu došlo nekih 30-40 djece, a i vrlo interesantno kako su njihovi roditelji vrlo zainteresirani i sa strane kad se malo ohrabre i oni počnu žonglirati. To je jedna prekrasna vještina koja kombinira isto tako samu vještinu i taj neki sportski aspekt gdje se dijete može naučiti žonglirati sa što većim brojem objekata, konkretno loptica za početak, a s vremenom može razvijati neke svoje trikove, svoje stilove. Ja sam primijetio kod recimo dvoje, troje djece da su već počeli nešto kombinirati, nešto novo raditi. Tako da je vrlo interesantno gledati kako se razvijaju. Pored žongliranja, djeca su imala priliku i da svoje utiske iz radionice i predstave nacrtaju i izlože. Uz ovu radionicu žongliranja prakticiramo i jedan kratak dio posvećujemo radu likovne umjetnosti na način da kako nas dvoje odigramo jednu kratku priču koja je zapravo sklopljen iz nekih dijelova iz predstave, a nazvali su mi kako je točkica postala loptica. Onda djeca mogu isto tako svoje iskustvo koje su recimo stekli u tom danu radionice pretočiti u jedan kratak strip od 4 slike. Mališani su oduševljeno kroz igru učestvovali u radionici. Mnogo mi se svidjelo i učitelji su jako dobri, meni se dopadaju. Pa vježbali smo žongliranje sa jednom lopticom, ono kao početak, pa sa dvije, pa tri. Pa mi je gospodin Krešimir mi je objasnio kako, pošto nisam znao, kako žongliram 4 loptice. Pa onda sad vježbam i 4. Nakon predstave u posebnom revijalnom šou nagrađeni su najbolji žongleri i najbolje maskirani klovnovi.